Bosansko-srijemski župan Božo Galić upriličio prijam za gospodarske savjetnike i predstavnike trgovinskih ureda brojnih zemalja pri veleposlanstvima u Republici Hrvatskoj. Upoznavanje mladih s poražavajućim brojkama i štetnosti droge, cilj predavanja prevencija ovisnosti o drogi, održanog u Vinkovačkoj gradskoj knjižnici i čitaonici. U Vukovaru prikazan dokumentarni film Krvava berba grožđa redatelja Silvija Mirošničenka, koji prikazuje stradanje stanovnika Lovasa u danima nakon okupacije ovog slavonskog mjesta u Domovinskom ratu. Cijenjeni gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Hrvatski je sabor danas započeo 6. sjednicu koja bi trebala završiti 15. prosinca. Tijekom nešto više od mjesec dana pred zastupnicima se nalazi 60 točaka dnevnog reda koji će se u hodu još i proširivati. Jedna od burnijih rasprava zasigurno će biti ona o SDP-ovoj inicijativi za pokretanje pitanja povjerenja vladi zbog slučaja Agrokor. Taj je prijedlog podnesen krajem prošlog tjedna, a o njemu bi se trebalo raspravljati u petak. Na posljednjoj redovitoj sjednici ove godine sabor će donijeti državni proračun za iduću te izmijeniti državni proračun za ovu godinu. Više o tome, ali i još nekim dnevnim aktualnostima u nastavku. Nakon protokolarnog utvrđivanja dnevnog reda, sabor je prešao na aktualno prijepodne u kojemu na početku svake nove sjednice zastupnici propituju premijera i ministre o najaktualnijim temama. Premijer Andrej Plenković izjavio je nakon aktualca da vlada provodi odgovornu politiku u pogledu problema u Agrokoru, dok za čelnike oporbe ocjenjuje da nisu na razini političke odgovornosti na kojoj bi trebali biti. Plenković je opet odbacio ocjene oporbe da je zakon o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značaja za Republiku Hrvatsku rađen za osnivača Agrokora Ivicu Todorića. Ne znam po kojoj logici, rekao je Plenković i ocijenio da su se oporbeni zastupnici poprilično izgubili. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović ocijenila je danas kako je najveći problem Hrvatske manjak kapaciteta državne i javne uprave za provedbu i postizanje reformi i ciljeva, to jest da učinkovito i rutinski provodi potrebne reforme i uspješno reagira na nepredviđene događaje, a postavila je i pitanje tko i gdje donosi, odnosno ne donosi odluke. Upitan je li to doživio kao osobnu kritiku, premijer Plenković je kazao kako nije čuo i nije upoznat sa sadržajem njezina govora, te pritom naveo postignuća njegove vlade i ocijenio kako Hrvatska nije ista zemlja kao što je bila prije godinu dana. Podsjetio je kako su u vrijeme njegove vlade smanjeni deficit, javni dug i nezaposlenost, raste BDP, povećana je minimalna plaća, a Hrvatska se kreće prema šengenskom prostoru i usvajanju eura. Ministar financija Zdravko Marić izjavio je danas da se ove godine nastavlja s gospodarskim rastom od oko 3,2% te da se očekuje smanjenje udjela javnog duga u BDP-u. Gospodarski do 2020. godine će se, po njegovim riječima, temeljiti na doprinosu domaće potražnje, dok će doprinos neto inozemne potražnje biti blago negativan. U istom razdoblju očekuje se niska i stabilna inflacija te daljnje smanjenje stope nezaposlenosti. Za 2018. kako je dodao, vlada predviđa realni rast BDP-a od 2,9%, potom 2,6% u 2019. i 2,5% u 2020. godini. Naveo je i da porezna reforma nije bila usmjerena samo na smanjivanje poreza, nego i poboljšavanje uvjeta poslovanja, te da je najveći doprinos ukupnom rastu domaće potrošnje stimuliran poreznom reformom i investicijskom potrošnjom. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić danas je u Vukovaru upriličio prijem za gospodarske savjetnike i predstavnike trgovinskih ureda brojnih zemalja pri veleposlanstvima u Republici Hrvatskoj, s kojima je tom prigodom održao sastanak o mogućnostima investiranja i potencijalima Vukovarsko-srijemske županije. Riječ je o promotivnom posjetu koji je organiziralo Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, a u sklopu sustava gospodarske diplomacije s glavnim ciljem promocije hrvatskog izvoza i privlačenja investicija u Hrvatsku.
Iako je prema prosječnoj plaći nezaposlenosti gospodarstvu na dnu ljestvice hrvatskih županija, i dalje je jedna od najbogatijih po prirodnim resursima. Voda, šume, zemlja. Sve su to potencijali Vukovarsko-srijemske županije. Mi imamo naš program gospodarske zone kroz naše projekte, ulaganje, mogućnost ulaganja u poljoprivredu, agrosektor, drvni sektor, daćemo im ponudu, mogućnost investiranja i korištenja gotovih proizvoda sa našeg područja, prvenstveno poljoprivrednih proizvoda i drvnog sektora. Uz nabrojano u ponudi je i turizam, kako onaj ratni u Vukovaru, tako i vinski ili seoski. Sve to predstavljeno je gospodarskim savjetnicima i predstavnicima trgovinskih ureda pri veleposlanstvima Albanije, Australije, Belgije, Brazila, Češke, Čilea, Danske, Francuske, Grčke, Indije, Izraela, Kosova, Srbije i Turske. I cilj ovog posjeta je da se vidi županija, da se vidi gospodarska infrastruktura, tvrtke, malo kulturnog programa i da dobe nekakav osjećaj šta je to Hrvatska, i svakih 2 do 3 mjeseca posjećujemo jednu ili drugu županiju, tako da svi mogu poznati Hrvatsku. U koju mogu investirati kada je riječ o gospodarstvu ili pa kada je riječ o turizmu, što i gdje mogu vidjeti. Obostrana je to korist s jedne strane županija koje se mogu na ovakav način predstaviti, a gospodarskim savjetnicima i predstavnicima trgovinskih ureda pri veleposlanstvima da se što bolje informiraju o svim relevantnim podacima kako bi u zemljama iz kojih dolaze mogli gospodarskom sektoru podastrijeti sve ono s čime raspolaže Hrvatska. Inače, ovo je dvodnevni posjet u kojem je predviđeno da uz radni sastanak gospodarski savjetnici i predstavnici trgovinskih ureda pri veleposlanstvima obiđu i neke tvrtke. Uz vukovarske, u planu posjeta su i tvrtke u Iloku te sam grad Ilok kao turistički potencijal istoka Hrvatske. U drvnoj industriji godišnji se uprihoduje 13 milijardi kuna, a izvozi se u vrijednosti nešto više od 9 milijardi, no izvozimo uglavnom piljenu građu, samo 30% izvoza odnosi se na namještaj. To žele promijeniti u Ministarstvu poljoprivrede i povećati proizvodnju namještaja, a da poduzetničkih ideja za razvoj tog sektora ne nedostaje, svjedoči virovitički primjer. Panonski drvni centar kompetencija i tvrtka Palković predstavili su projekt uzorne sobe Historion. Riječ je o hrvatskoj hotelskoj sobi u kojoj prevladavaju slavonski hrast, hrvatski dizajn i među ostalim uklopljeni su elementi kulturne baštine. Projekt je sufinanciralo Ministarstvo poljoprivrede kroz potporu za poticanje razvoja prerade drva i proizvodnje namještaja u 2017. godini. Plejade, Orion, Labud, Kasiopeja, Sunce, Ribe i Blizanci. 7 su simbola najstarijeg europskog kalendara prikazanog na keramičkoj posudi vučedolske kulture. Da kulturna baština može biti temelj suvremenog dizajna, dokaz je i suradnja tvrtke Palković, drvnog centra kompetencije i dizajnera Krune Kovača na projektu Historija. Moja ideja je bila da dizajniramo hotelsku sobu sa hrvatskim obilježjima u autohtonim materijalima. Nit vodilja je bila posuda vučedolski Orion, koju je 2600 godina prije Krista su napravili naši vučedolci, na kojem su već tad znali kako funkcionira zvježđe. Mi sad imamo uzorak plejade, znači hotelska soba u cijelosti sa simbolima znaka plejade. To je inače 3 koncentrična kruga, ali mi smo ih putem 5 osnog CNC-a preveli u 3 dimenzije. Osim uzoraka plejade, kriteriji na kojima se temelji dizajn ove hotelske sobe su funkcionalnost i suvremenost. Tako je soba opremljena skrivenim utičnicama, rasvjetom koja osim ugođaja nudi i mogućnost punjenja neizostavnih elektronskih uređaja. Svi ovi detalji uzornu sobu čine jedinstvenu i po cjenovnoj vrijednosti. Tu sobu smo realizirali preko, jer smo se javili na natječaj Ministarstva poljoprivrede, dobili nepovratno jedan dio nepovratnih sredstava za razvoj ovakvog dijela proizvoda. Vrijednost projekta je oko 150 tisuća kuna, od kojih je 80% sredstava financirano od strane Ministarstva poljoprivrede. Dakle, radi se o programu potpore male vrijednosti za
preradu i proizvodnju drva u 2017. godini. Potencijal projekta Historion pri opremanju hotelskih kapaciteta prepoznao je i Ante Barešić, koji će, kako kaže, opremiti čak 40 soba u dizajnu Plejade. Nudi sve. Čak ima dosta inovativnosti, kao što je punjač za mobitel, recimo to do sada niste mogli primijetiti, niti ja dosta putujem, evo i danas sam prispao kod vas u hotelu, nisam mogao primijetiti specijalni punjač za mobitel, laptop i nešto slično. Inovativnosti koje ova soba nudi za cilj imaju ponuditi priču temeljenu na kulturno-umjetničkom izričaju vučedolske kulture, ne odstupajući od funkcionalnosti koje namještaj nudi. A kako je gost najvažniji, ovim projektom stranim i domaćim turistima predstavit će originalni, tradicijski i funkcionalni hrvatski interijer. Ratari su odradili jesensku sjetvu, pšenica je ove godine zasijano ipak nešto više nego li je to prognozirano. I dok seljak radi u teškim okolnostima, u Sabor je na čitanje poslan prijedlog zakona o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. U kreiranju zakona sudjelovali su Ministarstvo poljoprivrede i Hrvatska poljoprivredna komora, no ne i jedna od najvećih udruga u Hrvatskoj, udruga OPG-a Hrvatske život. Zasmetalo ih je, kažu, što ih resorno ministarstvo nije prepoznalo i pozvalo na suradnju. OPG je strateški važan organizacijski oblik poljoprivrednog gospodarstva u Republici Hrvatskoj. Stoji to u članku 3. prijedloga zakona o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, koji se trenutno nalazi na čitanju u Saboru. Vidimo dosta različitih mišljenja o tom zakonu. Trenutno evo nekako naše razmišljanje je da slažemo se u onoj točki gdje stoji da je to strateški oblik organiziranja poljoprivredne proizvodnje. Dakle, OPG bi trebalo nadograđivati u svim ostalim zakonima, davati im određene prednosti sa ciljem opstanka obiteljskih gospodarstava u ruralnom dijelu. Danas je u Hrvatskoj registrirano 165.000 OPG-ova. Njih tek 105.000 korisnici su potpora. Nesrazmjer između registriranih OPG-ova i stvarnih korisnika potpore, kaže Brlošić, novi zakon bi trebao regulirati. Za donošenje zakona o OPG-u su i udruzi OPG-a Hrvatske život. Iako se nadaju, kažu da se zakon kao takav ipak neće usvojiti. Mi smo željeli sa našim članovima i stručnim ljudima iz udruge da sudjelujemo u kreiranju toga zakona. Nažalost, Ministarstvo poljoprivrede i sam ministar i njegovi suradnici nisu nas prepoznali i nismo učestvovali u tome. I ono što smo imali prilike vidjeti, očito je da prijedlog tog zakona ne ide na ruku obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Pitaju se i što će biti s 1000 blokiranih OPG-a Osječko-baranjske, Virovitičko-podravske i Vukovarsko-srijemske županije, čiji dug iznosi 415 milijuna kuna. Laslo kaže, Udruga Život ima inicijativu. Kako bi se omogućilo obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvenicima da svojim radom u obitelji, u krugu obitelji mogu proširiti svoje djelatnosti, mogu raditi komotno, slobodno, proizvoditi i prodati svoje poljoprivredne proizvode, a ne da ima je oko vrata omču. Ovim zakonom smo pokušali, dakle u prijedlogu stoji jasno da mjesto stanovanja i oni resursi za obavljanje te djelatnosti neće biti predmet ovrha. Evo, nadamo se da će to biti u cijelosti zakon kad bude donesen, da će evo, poljoprivrednici ipak imati neku veću sigurnost u toj proizvodnji nego što je to bilo do sada. Tražila se sigurnost u svakome segmentu rada obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Hrvatske, što je Ministarstvo poljoprivrede u suradnji s drugim dionicima sažalo u 53 točke zakona o OPG-u s temeljnim ciljevima održivog razvoja. Da smo sudjelovali pod ovakvim uvjetima, mi bi napustili taj tim ljudi, održali bi tiskovnu konferenciju i rekli bi da ne želimo i nećemo sudjelovati u ovakvom prijedlogu zakona. Nadamo se i molimo sve zastupnike u Hrvatskom saboru da ovaj prijedlog ne izglasaje. Preko 2000 obiteljskih gospodarstva je registriralo obrt u poljoprivredi. Dakle, s ovim će se omogućiti dakle, sve. I oni malima da funkcioniraju, da budu evidentirani i oni srednji i veliki, dakle moći raditi i prerade, moći zapošljavati. A sve će to biti omogućeno poljoprivrednim gospodarstvima tek po izglasavanju zakona o OPG-u, koji u drugim razvijenim zemljama ne postoji, jer očito se u naprednom svijetu može funkcionirati i bez silnih zakonskih odredbi.
Uz alkoholizam, ovisnost o drogi jedan je od najvećih društvenih problema kako u Europi, tako i u Hrvatskoj, koja po pojedinim podacima čak prednjači u crnim statistikama. Upoznati mlade s poražavajućim brojkama i približiti im štetnost droge bio je cilj predavanja Prevencija ovisnosti o drogi održanog u Vinkovačkoj gradskoj knjižnici i čitaonici. Ne samo alkohol, već i droga među mladima sve češća je slika života i u Hrvatskoj. Ako uzmemo u obzir određena istraživanja kao što je ESPAD istraživanje koje se provodi u školama među djecom, a osnova su mu zapravo istraživanje o navikama pušenja, pijenja i konzumacije droga, Hrvatska mladež sa svojim prosjekom su iznad europskog prosjeka. Možemo reći da je u Vinkovcima evo već dugi niz godina, rekla bih, jedan ustaljeni trend laganoga porasta broja ovisnika koji su konzumenti ostalih vrsta droga. Po crnim statistikama tako prednjačimo u Europi, a posebno zabrinjavajući su posljednji rezultati. Mladi alkohol i drogu konzumiraju u sve ranijoj dobi. Oni pokazuju da je 90% mladih u dobi do 16 godina probalo jednom u životu alkohol, što je visok postotak. Kada su u pitanju droge, 20% mladih se izjasnilo da je jednom u životu probalo marihuanu. Ono što nas posebno zabrinjava, to je ovisnost o alkoholu i ovisnost o ostalim, rekli bismo, i sredstvima i navikama ovisnosti, kao što je kocka, kao što je ovisnost o internetu. Upoznavanje mladih s ovim poražavajućim statistikama, ali i štetnosti droge, bio je i cilj predavanja Prevencija ovisnosti o drogi održanog u Vinkovačkoj gradskoj knjižnici i čitaonici. Sam cilj edukativnog predavanja koje provode policijski službenici za prevenciju u suradnji sa policijskim službenicima odjela kriminaliteta droga je podići razinu svijesti mladih o štetnosti konzumacije sredstava ovisnosti, upozoriti ih na zakonske aspekte, odnosno kazneno-pravne posljedice zlouporabe droga. A da se ne bi to dogodilo, treba što više s njima komunicirati i što više im davati informacija o drogi i uopće o svim ovisnostima. Ovo predavanje bilo je samo uvod u brojne aktivnosti koje slijede unutar obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti, koji će započeti sredinom studenog, a završiti sredinom prosinca. Nakon premijere u Lovasu i Zagrebu, svoju premijeru filma Krvava berba grožđa doživio je i Vukovar. Film redatelja Silvija Mirošničenka i producenta Antuna Ivankovića prikazuje stravična događanja i zločine velikosrpskog agresora nad stanovnicima Lovasa počinjenima tijekom 1991. godine. Zanimanje publike za ovaj film nije izostalo ni u gradu na Dunavu. Jedna od žrtava stravičnih događanja tijekom 1991. godine u Lovasu je i Ivan Mujić. Gdje su srbočetnici i JNA pobili jako puno naših mještana. Znači, samim ulaskom 22. da bi 18. u svom krvavom piru na Minskom polju 21. i u daljim svojim ubijanjima oni su pobili preko 80, negdje oko 89 mještana našeg mjesta. Tjeranje ljudi na minsko polje, ubojstva na ulicama, bacanje žrtava u grobnicu, slike najtežih povreda ljudskog dostojanstva doživio je i sam, ali ih i s ostalim svjedocima neljudskih zločina odlučio podijeliti za potrebe snimanja filma Krvava berba grožđa, redatelja Silvija Mirošničenka i producenta Antuna Ivankovića. Pa evo, već dugi niz godina radim dokumentarce koji su posvećeni stradanju našeg naroda u Domovinskom ratu i nakon nekoliko filmova koji su se bavili tom temom, odlučio sam prije 2 godine da snimim film o stradanju miješanja Lovasa. Koji je nakon premijere u Lovasu i Zagrebu prikazan i u Vukovaru. Baš kao i u prethodnim mjestima, važnost filma prepoznala je publika i u gradu na Dunavu, koja je ispunila dvoranu. Jedan veliki razlog je taj što za taj zločin nitko nije odgovarao, na čemu inzistiramo. Čuli ste tragične brojke, niti jedan dan nije netko zbog toga osuđen. Druga stvar je što je to naša sveta obaveza da čuvamo uspomenu na veliku žrtvu Lovašćana. Ja smatram da ovo što se dogodilo u Lovasu da treba ostati zabilježeno za sva vremena, za buduće generacije, jer se radi jednom strašnom zločinu. Ovdje se pobija sve ono što
druga strana, ona koja je to radila i koja je to napravila, taj strašni zločin, sve njihove te priče padaju u vodu. Osim na hrvatskom jeziku, film je snimljen i na engleskom jeziku. Hvala što ste večeras bili s nama. U Dnevniku toliko. Ostanite uz naš program. Doviđenja.